što kažete, kakav je utjecaj Zvonko imao na vas? Na mene osobno jako veliki utjecaj. Bili smo izuzetno veliki prijatelji i da vam budem iskren, evo 2 godine je prošlo, još ne mogu vjerovati da ga nema. Pogodio me taj tragični događaj prije 2 godine, iako sam prije 2 godine, znači samo tjedan ranije s njime bio u Hercegovini njegovoj rodnoj. Bili smo na jednom veselom druženju s njegovim prijateljima. Gangali smo, to je isto bila nedjelja. Slikali smo se, ostale su mi lijepe uspomene koje ćemo gajiti. Ja i moja obitelj koja ga isto tako jako dobro poznavala, a ja vjerujem do kraja mog života. Zvonko je bio veliki vizionar i to će još vrijeme pokazati što je on sve mislio i reći i napraviti. Neki to još dan danas ne shvaćaju. Kad sam god bio s njim na kavi, u razgovoru, uvijek me je smirivao. Uvijek je, ne znam, ne mogu naći riječi, riječi koje je on nama braniteljima, pogotovo on je nas strašno cijenio, volio, jer smo mi u biti uvijek, on je nas smatrao svojom djecom, mi smo nastavili gdje je on započeo davne 75. godine. Što Zvonko Bušić predstavlja danas za Hrvatsku i što je predstavljao nekako? Pa Zvonko Bušić, kad gledate njegov život, mladost, kad uđete u povijest toga čovjeka, vidite da je to Hrvatska, da je to ljubav, ona neograničena, koja je bez granica. To je Zvonko i Hrvatska. I sigurno danas, kad sa ovoga mjesta sagledamo sve to, možemo samo reći da je Zvonko Hrvatsku doživljavao iznad svega. Sve godine koje je proveo u zatvoru, njemu je bila samo Hrvatska, vjera u Boga i Hrvatska, nešto što danas mladi ljudi vrlo teško razumiju. Ljubav u Hrvatsku su razumjeli generacije koje su stvarale 90. godina. Danas mladi ljudi imaju jedan novi život, jednu novu viziju, a nama trebaju ljudi koji imaju hrabrost i viziju, jer to je nešto na čemu Hrvatska može živjeti. Mislite li da primjer Zvonka Bušića i ono što je on živio i mislio danas može biti na neki način podstreka novim mladim generacijama koje dolaze? Pa genijalnost uma Zvonka Bušića je nešto što bi trebao svako sagledati. Sagledati na koji način je taj čovjek doživljavao svoju domovinu. Znači, treba vidjeti ono što mladi naraštaj često razmišlja, što se to događalo 90. godina. Zvonko Bušić je kao mlad čovjek tada sanjao svoju Hrvatsku, sanjao jednu Hrvatsku koju je dočekao nakon 30 godina zatvora. I on je dočekao i ušao u nju i u njemu su bila 2 svijeta. Hrvatska koju je vidio i Hrvatsku koju je sanjao. Koliko je danas važno imati domovinu? Pa mislim da 200-tinjak, nešto više, 220, 200-tinjak naroda u svijetu ima državu. Mi imamo privilegiju koju je Bog dao da imamo svoju domovinu i državu. Često možda nismo ni svjesni toga. Ipak se Zvonkov san ostvario. Pa to je najbitnije. To je jedna želja, on je san isanjao. Kakav je Zvonko na vas ostavio dojam? A ostavio je duboki dojam, mislim. Kako, ne znam kako se sabrat, ali ostaje uvijek, svaki dan. Je li teško? Teško. Ne prihvaća da nije među nama. Još uvijek mislim da je on negdje živi. Da se skriva kao da će se pojaviti dano danas. Često noći sa njim sam u mislima, u zatvoru, gledam ga na predavanjima, kao da je tu. Ali kad se to desilo, nisam mogao shvatiti da je on otišao. Jer 8 dana prije
nego što je on uzeo svoj život, bili smo skupa, ništa na njemu nisam primijetio, bio je čisto ono hladan i tako da me iznenadilo njegova smrt. Stalno je s vama? Stalno je s vama. Nema dana kad o njemu ne razmišljam. I gubitak, smatram da je gubitak, pogotovo teško je kad vidim Đulija čekala 32 godine i napusti je. To je 32 godine očekivala se da je povratak ovaj put, neće se vratiti, što je teško prihvatiti taj njegovu odluku, jer vjerovatno ga je tištila situacija u Hrvatskoj koju nije očekivao. Stanje dok je u zatvoru, vidio je Hrvatsku puno jednostavniju i budućnost i svega, ali kad je došao onda je vidio da nije ono o čemu je ne sanja, nego živije, jer on nije živio u nekim snovima, nego u istini za Hrvatsku, ali nažalost on je odlučio tako jedan tešku odluku da sebi oduzme život radi Hrvatske, koji je volio, što vidimo, više nego samog sebe. Izuzetna je čast biti, dolaziti iz kraja gdje je Zvonko rođen, gdje je svoje prve korake i svoje prve dane i svoje prve učenička i mladenačka iskustva imao. Dakle, Zvonko je obilježio uži zavičaj svoju župu Gorica Soviće i našu općinu Grude u ranoj svojoj mladosti, a i kasnije sve do odlaska u Ameriku preko čestih dolazaka u zavičaj, čestih sjećanja i druženja sa svojim najbližima, sa svojim prijateljima, sa svojim društvom. Zvonko je 33 godine proveo, kao što je opće poznato, u uzništvu, u američkim zatvorima i na neki način time obilježio svu ovu noviju hrvatsku povijest, povijest našega kraja, povijest Hrvata, Herceg Bosne i užeg zavičaja naše župe i naše općine Grude. Ono što smo mogli prema Zvonku napraviti, ljudski smo se pokušali u tom svom vremenu njegove traume, njegove muke, ali i agonije našega naroda, odužiti na način da smo ustrajno se borili i zalagali za njegovu slobodu, zalagali se za što prije raniji izlazak njegov na slobodu. Nažalost, završilo je tako kako je završilo. Ovo što danas radimo je da danas se sjećamo na svih onih lijepih uspomena i svega onoga dobroga što je Zvonko za naš narod i za naš kraj učinio, a evo i njegovoj nevjesti, odnosno našoj nevjesti Julien smo prije godinu dana točno dali jedno javno priznanje. Ona je danas počasna građanka naše općine i evo na taj način odajemo priznanje i Julien i Zvonku. Jeste se iznenadili da ste dobili snahu iz Amerike, vaš kraj? Pa znate, mnogi krajevi se ponose svojim nevjestama. Mi smo zaista ponosni sa Julije Gorička i gruska nevjesta. Što je vama bilo najupečatljivije što je Zvonko ostavio na vas? Pa evo, Zvonko je imao dakle jednu izdržljivost veliku, koja ne samo na mene, nego na sve stanovnike njegova mjesta ostavila veliki dojam. Naša evo ovdje Klapa Bratovština, čije udruge i Zvonko sam bio član, i on i Julie, je za njega dok je još bio u zatvoru mnoge večeri podrške moralne uradila, to smo nastavili činiti i nakon njegova izlaska iz zatvora. I evo, neobično nam je drago da smo večeras ovdje u Rovanjskoj na otvaranju ovog spomenika. Zvonko je čovjek koji je duboko ostavio dojam na mnoge. Što je na vas, što je ostavio kod vas u vašem srcu? Pa bio je najbolji prijatelj, najbolji, najiskreniji čovjek. Jako mi fali. Znali smo se šaliti. Stalno smo se družili dok su bili u Rovanjskoj i to mi jako fali. Stalno imam osjećaj da ću ga vidjeti da dolazi kod nas. I fali mi dok idu u Rovanjsku, kad nazove Zeza da mu nešto spremim, da on stiže i tako. Jako mi fali, još se nisam navikla da ga nema među nama. I ovo nam je sad veliki dobitak za Rovanjsku i tako.
Kakav je on bio u vašim očima? Je li on se činio kompliciran? Ne, on je bio jako jednostavan, veseo, volio se šaliti, stvarno smo uživali se družiti. Zezali smo se, stalno smo se nešto šalili, stvarno bilo dobro. I jako je teško nam palo to, još je jako teško, zamislite da nije tu. Je pričao o svom životu puno? Pa pričao je, malo smo i čitali, više Đuli pričala. On je, nije baš on puno s nama, više smo volili ono da on ne razmišlja o tom da se malo zezamo, šalimo tak. Da probleme ostavi sa strane, tak. A što je volio najviše jest? Pizza s pršutom i pomidorima svježim gore. Volio je sve jest. Ali pizza mu je ta bila dobra. Zvali smo je Zvonkova pizza. Pozdravljam sve vas nazočne domoljube iz Lijepe naše, iz bratske nam Bosne i Hercegovine. Pozdravljam obitelji poginulih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, sve hrvatske ratne vojne invalide i sve hrvatske branitelje. Pozdravljam sve predstavnike državne i lokalne vlasti i one koji će te dužnosti obnašati u budućnosti. Pozdravljam naše vjerske pastire, ljude dobre volje svih profila, pisce, pjesnike, pjevače, glumce, kipare, novinare, profesore, radnike i zemljoradnike. Dragi prijatelji, poštovana gospođo Bušić, kao čovjek sam duboko ganut, a kao načelnik ove općine neizmjerno ponosan što mogu danas otkriti ovaj prvi spomenik nacionalnom junaku, hrvatskom mučeniku Zvonku Bušiću Tajku. Ovdje je Zvonko proživio zadnje godine svog života. Ovdje je dovršio svoju životnu borbu i ovdje započinje, nadam se, spomenički niz kojim će se kao draguljima kititi domovina Hrvatska. Jer Zvonko sigurno zaslužuje da se svako hrvatsko mjesto okiti njegovim imenom, da mu posveti ulicu, da mu podigne spomenik. Zvonko je Bušić i danas potreban Hrvatskoj. Više nego išta Hrvatskoj su potrebni ljudi njegova kova. Više od svega Hrvatskoj danas nedostaju ljudi njegova srca. Oni utjeljuju program
koji smo pobjedili u ratu, program kojim ćemo izgraditi Hrvatsku u miru. Dok je srca, bit će i Kroacije. Kada je godine 1102. izgubila vladare svoje krvi, Hrvatska je postala plijen grabežljivaca. S istoka i zapada, sa sjevera i juga, kidali su tkivo hrvatskog bića. Mislili su neki, već nas neće biti, ni veselje svoje nisu znali kriti. Prevarili su se, svi su se prevarili. Nikad se Hrvat nije pomirio time da ne bude svoj na svome. Najbolji su sinovi živjeli i umirali s mišlju na uskrsnuće Hrvatske države. Kroacija rediviva, oživjela Hrvatska, postao je životni program svih naraštaja, od Pavla Ritera Vitezovića do Franje Tuđmana. Bilo je na tom putu i uspona i padova, zanosa i razočarenja, junaštava i izdajstava. Kada je izgledalo da nam nema spasa, jedan od najpronicljivijih Hrvata, Antun Gustav Matoš, očajno se pita: čemu iskren razum koji zdravo sudi? Mi Hrvati sada jesmo zadnji, robovi bez vlasti, osuđeni pasti i propasti bez časti. Pa onda, kao prorok, u jednom jedinom stihu, u jednoj jedinoj rečenici, Matoš proročki izriče oslobodilački program hrvatske nacije: dok je srca, bit će i Kroacije. I bi tako, čitavo 20. stoljeće obilježeno je borbom za hrvatsku državu. Usprkos mnoštvim silama svijeta, bez saveznika i zaštitnika, bez računice i ostupnice, hrvatska mladost nije pitala za cijenu. Imala je samo vjeru i srce. Srce, samo srce, nepobjedivo hrvatsko srce. Srce im bijaše i program i strategije i naoružanje. Zvonko je u svemu bio prvak. Imao je nepokolebljivu vjeru u pobjedu i neustrašivu hrabrost za borbu. Imao je srce kadro čitav svijet suočiti s istinom i za tu istinu podnijeti nemjerljivu žrtvu. I nikada nitko izračunati neće koliko je cijenu njegove žrtve i koliki je doprinos hrvatskoj borbi i pobjedi. U Domovinskom ratu tek se pokazalo koliko je zarazna bila žrtva Zvonka Bušića. I sve što Hrvati mogu kad im srca kucaju u jednom ritmu. Dragi prijatelji, ovaj brončani lik Zvonka Bušića, koji danas postavljamo u našem mjestu, bit će nam stalna uspomena i opomena. Uspomena na čovjeka koji je obilježio našu povijest. Opomena novim naraštajima da nam bez takvih ljudi nema budućnosti. Našim će pa gostima ovaj Zvonkov lik na obali morskoj će doći ovoj zemlji i ovim ljudima. Ovdje svaki čovjek može biti siguran i sretan, jer ova zemlja i ovi ljudi imaju srce. I dok je srca, bit će i Kroacije. Da ti se ti
Doći će vrijeme kada će se moći i više govoriti. Ja ću kratko večeras, pokušat ću. Prije svega, ja jesam susreo stotine tisuća ljudi, to vam s pravom kažem. Bio sam u zatvorima puno, svakakvim. I kad sam se vozio iz Chicaga u Terahot, Indijanu, vidjeti Zvonku Bušića prvi put, nisam znao koga ću vidjeti. Kad sam došao, bilo mi je sve jasno. Bilo mi je jasno onda što je vama konačno, odnosno Hrvatskoj, nadam se jasno danas, da je predavno stajao jedan čovjek koji je bio uspravan, jak, koji je znao što govori i nije sanjao. Govorio istinu. Zapamtio sam ga prvi dan po te dvije stvari. Po jednom jasnom govoru čovjeka koji je iza sebe ostavio već tada oko 11.000 dana u zatvoru i po broju koji je imao na sebi već onda. Hrvatska mu pomogla nije. Pomogla mu je sadašnja, ondašnja veleposlanica Kolinda Grabar-Kitarović. Ljudi koji su na čelu države bili, a ja vam obično nemam pardona ne govoriti istinu, su se zauzimali za suprotno. Ja sam tome svjedok. To mi govori ovo. Ako svjedocima ne vjerujemo, kome ćemo? Ako junacima ne vjerujemo, kome ćemo? Hrvatskoj te dimenzije danas jako nedostaju. Jer te dvije vrste ljudi nas povezuju sa prošlošću i sa vrijednostima koje mi jesmo. Zvonko će sjediti ovdje i čekati. Kao što je čekao Hrvatsku da se probudi. Ja sam jako uvjerenja i o tome pričam često, da ljudi koji vole imaju strašnu moć. Imaju strašnu moć. Njih ne može nitko kupiti, oni nisu za prodaju, oni znaju svoj put, svoj smjer, oni vole bezgranično i nesebično i oni stoje uspravno i s njima valja putovati. Takav je bio Zvonko. Zato takvi ljudi koji imaju u sebi puno snage, imaju u sebi puno ljubavi, vole bezgranično, oni postaju inspiracija. Ja bih zato želio, volio bi, ne samo u Rovanjskoj, nego i kasnije po Hrvatskoj, a to nam svima treba jer živimo brze živote, treba nam nekad podsjetnik. Ili kad naiđemo i njega vidimo, ili knjigu, ili film, ili ime, ili put, da se sjetimo tko smo mi. Ovi dana u domovini, dok sam ja sam često govorio o originalima i kopijama, jer previše je kopija. Previše kopija. Previše oni koji slijepo slijede. Oni koji ne znaju. Trebamo ljude koji stoje, koji se ne boje, koji znaju tko su, i zato je Zvonko inspiracija.
Kada smo se zadnji put vidjeli, bilo je 19. lipnja 2008. u zatvoru. Pozdravili se na staklo. Ja sam onda rekao, prijatelj, ja se nadam da se više nikad ne vidimo ovdje. On kaže, i ja se nadam. Ali nadam se. I uvijek se nadam. To je bilo mjesec i 10 dana prije dolaska u Zagreb. Ni spominjati ne bi danas, ne bi vam htio uzeti vrijeme, što se sve događalo tada da bi Zvonko mogao doći u Zagreb. Ja mu nisam imao duše reći prije da ga Hrvatska ne želi. A bijaše to istina. To bijaše istina. I ne govorim ja o ovoj Hrvatskoj koja danas stoji ovdje, nego onoj gore. Sve to preživjeti, sve to učiniti, samo iz ljubavi. Zato ja vjerujem da čovjek koji voli može puno. Ljudi koji vole domovinu mogu sve promijeniti, sve okrenuti i mogu uspravno stati u svijetu koji je zbunjen. Zato neka vam bude inspiracija te ljubavi koja nikada nije sebična. A ljubav, njegov primjer je takav, je izdržljiva. Izdržljiva je. Ona ne misli na sebe. Ona ne traži za sebe. Ona jedino voli. I kad domovinu volite, sve možete. Hvala vam. Dobar vam dan svima. Hvala vam lijepo da ste danas došli pokloniti se Zvonku Bušiću. To je najmanje što možemo napraviti za Zvonka. Predivno je da se Zvonku podiže spomenik. Ja se nadam da je ovo tek prvi spomenik u Hrvatskoj velikom Zvonku Bušiću. Ako sam kasnije dobro rekonstruirao, bio sam jedan od zadnjih ljudi s kojima je Zvonko Bušić razgovarao prije nego li nas je napustio. Nazvao me predvečer, samo dan prije nego li će otići zauvijek, i razgovarali smo naravno o politici. Hrvatska i samo Hrvatska bila je to njegova vječna tema. On me zapravo nazvao da se sa mnom oprosti, ali ja to nisam shvatio. Kad sam uronio u sve naše razgovore, kad sam se sjetio svakog njegovog izraza lica, mislim da sam tek onda puno toga shvatio. Jer u tim stotinama naših razgovora on nije samo rekonstruirao u kakvu je Hrvatsku došao, Hrvatsku koju je po prvi put detaljno gledao. U tim razgovorima on nije samo tražio uzroke i povode ovakvom stanju. On je permanentno tražio bilo kakvu pukotinu kroz koju bi bilo moguće ući kako bi se toj jadnoj, napačenoj, silovanoj, uništenoj našoj pramateri pomoglo. Bio je prepun ideala i energije kad je stigao, uronio je u našu stvarnost i godinama strpljivo razgovarao, valjda sa svakom relevantnom političkom, društvenom, kulturnom i vjerskom osobom u ovoj zemlji, tako da doslovno, najdoslovnije, gotovo izbliza opipa stvarno stanje činjenica. Angažirao se i politički, angažirao se društveno, kombinirao koga bi se s kim moglo povezati i udružiti, samo da se krene naprijed, samo da se afirmira prava, stvarna, ona Hrvatska zbog koje se država i stvarala. I tako je proveo punih 5 godina. A onda je očito zaključio da je nesrazmjer njegovih ideala i stvarnosti takav da će jednostavno eksplodirati. Sve se u njemu bunilo prema ovakvoj Hrvatskoj, sve je u njemu bilo protivno ovakvom načinu života, za koji je vidio da nas zapravo sve karakterizira. Novac, novac i samo novac. A on je za te relacije bio potpuno nezainteresiran. Volio je Hrvatsku jednom neopisivom ljubavlju, ta je ljubav bila sastavni dio njegovog habitusa,
I tako nešto doista nikad u životu nisam ni vidio. Pritom, to nije bilo ni mrvice patetike, što je upravo fantastično. Čovjek koji je izronio iz prošlosti stigao je među nas sa 32 godine zatvora iza sebe i pokušao se uključiti u taj život vječno sanjane hrvatske države. No u njoj je sve, ali baš sve, bilo drukčije od onoga što je on prije razabirao. Sustav vrijednosti u prvom redu, međuljudski odnosi, motivi za bilo kakvu akciju, pogotovo motivi za bilo kakvu akciju, snovi o budućnosti, snovi, možda su oni bili najvažniji, a bili su tako različiti, politička nomenklatura i njihove vrijednosti, mladost bez bilo kakvih ideala i interesa, osim najtrivialnijih. I onda bi živio od iskrice do iskrice. Upoznao bi nekoga sa naše društvene scene, pronašao u njemu prvi korak za promjenu ovog groznog stanja u zemlji i to bi ga nosilo jedno vrijeme. A onda bi se razočarao. Tu negdje bi otkrio nekog drugog i krenuo iz početka. I tako, doslovce, od čovjeka do čovjeka, od ideje do ideje, od ushita i radosti da tu valja kopati i raditi i da će se od tuda baš krenuti u preporod, a onda opet razočaranje.